Oczy usmeni, nemoj ti biti kabaka zatvoreni. A budeš li htio, baš ti i bilo, ti se sigurno spremaš krenuti na Mars. Smiješna ti bila, rekla da sunce ima svoja krila. Ali ponekad i ja izreći ne mogu svu radost života. Koliko uspomena, samo u jednom spotu. Naše gošće u studiju su Miranda Đaković, umjetnička voditeljica putokaza, i Antonija Svetina, članica već 9 godina. Tako je, da. Srećan poziv, dobro nam došli. Hvala na pozivu i da početak, malo si nas ganula izborom pjesme, jer ovdje zaista 400 ruža. To je zapravo spot koji smo napravili 2014. na 30 godina rada putokaza, i onda smo sve pjevačke generacije radile te nekakve naše probe i slavljenički koncert, tako da smo onda na upravo tim našim probama je Marta Ožanić snimila kadrove sa svim pjevačima i pjevačkim generacijama, i od tuda, dakle, je nastala jedno novo viđenje. Mi smo uvijek zvali pjesmu Ružica, koja je inače vrlo stara pjesma, pjesma iz 87. godine, dakle 33 godine stara, no ovdje, eto, u tom nekakvom našem novom glazbenom aranžmanu Istoka Turka. I evo, hvala što je, eto, počeo je naš prilog sa tom pjesmom. 36 godina putokaza. Kako vam se čini sada, evo, kad se vratimo malo u te početke? Jeste li se nadali da će toliko dugo biti na sceni? A ko se tome mogao nadati? Ali eto, kad se vidi sva ova prekrasna lica, onda je zapravo sve to nekako vrijedilo. Ponosna sam na sve to zajedno. Nećemo plakati. Nećemo. Ali to su suze radosnice, ako i krenu. Da. U svakom slučaju treba reći kako su uopće oformljeni putokazi, što je bila nit vodilja. Uvijek ste posebni, uvijek je to nešto drugačije. Scenski dojmljivo, uvijek onako neobično. Uvijek nekako takne. Možda gdje se i ne bi previše nadali da će nas taknuti. Oćeš ti možda reći, ajde. Ili što si ti znala putokazima prije što je ušla u grupu? Da, zapravo, kako su oformljeni, evo, možda je to bolje Miranda, ali ja mogu reći kako je počela cijela moja priča.
zapravo od djetinjstva, s obzirom da nekako je glazba putokaza igrom slučaja uvijek pratila moj život. Eto, u kući u kojoj sam odrasla, sa prvi susjed sa lijeve strane je bio član putokaza Walter i susjeda na gornjem katu je također bila u putokazima s dvije različite potpunosti generacije, tako da sam uvijek negdje čula ih i od uvijek sam se bavila glazbom i uvijek sam ih zapravo štovala na neki način. I onda sam sa 14 godina pristupila audiciji, što je u tom trenutku u mom mladom životu bilo najuzbudljiviji trenutak mog života i od onda nisam ni dana požalila što sam došla i da, od onda sam kontinuirano 9 godina dio putokaza i zapravo sam ovdje i odrasla i jako puno toga naučila, ne samo što se tiče glazbe, jer putokazi prvenstveno odgajaju mlade glazbenike u svima nama, da to da naučimo prepoznati kvalitetnu glazbu, da naučimo živjeti glazbu i da naučimo biti svoji i prepoznatljivi u tome, nego i životno. Dakle, naučila sam se u poslu ponašati i biti disciplinirana onako kako samo Miranda to od nas traži, da budemo disciplinirani, to se onda preslikalo na sve druge aspekte mog života. Zapravo su putokazi nekako centar od kojeg sam onda se širila dalje. Nekako kad neko kaže da je iz putokaza, odmah ga vidimo kao jednu kompletnu cjelovitu ličnost, zahvaljujući odgoju kroz putokaze. Ne znam što bih sad rekla na to. Jako puno evo, i poznatih glazbenih imena i izašlo upravo iz putokaza. Da, 400 pjevača kroz 12 pjevačkih generacija. Svi su svojom energiju, svojom ljubavlju utkali snažno svoj put, svoju kapljice u sve naše projekte, 14 albuma. U tih 14 albuma, što se sve i na koji način razvijalo? Pa dobro, prvih 10 godina imamo tu dakle LP ploču putokazi, obrade Beatlesa, musicala, filmske glazbe. Onda smo značajno promijenili svoj zvuk početkom 90-ih, kada smo dakle u etno boji dakle stvorili projekte Zemlja, Nova zemlja, Treća zemlja, u suradnji sa skladateljom Elvisom Stanićem. I taj prepoznatljivi etno zvuk smo na jednom početkom 2000. godine opet značajno promijenili. Bili smo hrabri, išli smo dalje, nastojali smo biti ono glazbeno evoluirati dalje i da stvorili smo dakle svoje trip pop albume Androida koja je remiksirana, pa stvorili smo projekt Mjesec 2009. pa pretposljednji Porculan 2014. To je dakle već potpuno jedan novi zvuk. Nastali smo biti hrabri, nastali smo uvijek biti putokazima tog nečeg novoga na glazbenoj sceni. Nastojali smo ne samo raditi na njegovanju glasovne izvedbe, nego i na scenskom plesnom pokretu pjevača, kojim se danas zapravo u nekakvom kompletu ne bavi nitko u Hrvatskoj. Nastojali smo brinuti se i o našim video spotovima, da i taj naš koncert postaje nekakva konceptualna mala priča, dramaturgija. Nastojali smo da i pjevači uvijek imaju styling riješen. Dakle, u svim tim nekakvim segmentima koji čine scenu smo nastojali biti putokazima. Koncert s kojim ste obilježili 36 godina djelovanja, evo, nedavno je bio u Hrvatskom kulturnom domu na Sušaku. Jeste li zadovoljni samom atmosferom i onim što ste evo dali na pozornici? Jesmo, da, mislim, Miranda uvijek ima još jednu konstruktivnu kritiku, ali što mi smo je bile, za što nas je bilo. Reci sad odmah. Ne, to će ostati tajna naših proba. ali definitivno mi smo bile jako zadovoljne, isto je bilo vrlo emotivno za nas. Ovo je bilo više, dakle, predstavljanje ovog albuma, Meandri, 14. albuma Putokaza, a koncertna promocija nam je na rasporedu 1. srpnja u sklopu Kastavskog kulturnog leta na, znači, ispred Crekvine na Kastvu, tako da ko je propustio HKD definitivno mora otkriti zbog čega smo mi tako sad emotivni svi ovdje na Kastvu ovog ljeta. I to ne smijemo nikako propustiti s obzirom na sam ambijent, a i vas kad se pojavite na sceni. U rukama, dakle, držite novi album. U rukama je naš 14. novi album koji eto želimo predstaviti u vašoj emisiji. Hvala vam na tome.
Dakle, album je, teško to govoriti iz svoje pozicije, pa zato to sad neću onda reći, pa neka to ipak publika sama otkrije, ali tema je ozbiljna, tema je smrt, nitko ne voli govoriti o smrti, nitko ne voli pjevati. Zašto ste odabrali tu temu? Pjevati o smrti, ali svi imamo nekoga koga više nemamo. Ne samo to, smrt nas dočekuje i ne možemo je preskočiti. Zato je zanimljivo zašto ne možemo govoriti i zašto ne volimo govoriti i pjevati o smrti. Tako da se ovaj album hrabro upustio u te nekakve tankočutne emocije kojima se, dakle, ili opraštamo pa nam nedostaje netko koga više nema, ili možda nismo uspjeli izreći, ili zapravo još puno kompleksnije je i na neki način i kritika kako su nam svi kada umru jako dragi, jako dobri, sve ih jako volimo, svi su jako dobri, a zapravo pitanje je ima li nas i da li smo zapravo pa dobro, ali nek to zapravo otkrije publika. U svakom slučaju, pjesme ne treba se bojati, bez straha. Pjesme su istovremeno i tužne, elegične, ali i vrlo lijepe. Zapravo i vrlo pozitivne, slave život. I možda bi zaista u svakom nekakvom našem životnom trenutku trebali cijeniti taj naš trenutak, biti zahvalni na njemu, ne uzimati ljude za zdravo za gotovo. I na neki način poštovati taj život, pa na neki način kad tako upoznamo, vjerojatno ćemo moći i onda i poštovati smrt kao takvu, koja je zapravo samo možda početak. Možda zapravo već kad smo rođeni mi na neki način umiremo. Pa upravo taj naš glazbeni izraz prati i likovno oblikovanje. Dakle, naš suradnik Saša Ostojić, dakle, ne postoji ni početak ni kraj, naš život samo zapravo životni kanali, meandri kojima protječemo. I svakako bi još spomenuli da... Možda bi samo malo podignuli, pa evo da i kamera naša da, zabilježi. Da, mislim da čak i je. Samo te malo višlje gore. I svakako bi trebalo možda reći da osim prekrasnih glasova generacije putokaza su tu i Zoran Majstorović kao suradnik, novi suradnik, glazbenik, koji je dakle napravio instrumentalne aranžmane za cijeli projekt, koji je zaslužan jer je odsvirao sve autohtone žičane instrumente. Samim time dakle imamo jedan novi zvuk na 14. posljednjem albumu Putokaza, a opet uz zapravo elektroniku našeg suradnika Istoka Turka. Tako da smo dakle dobili jedan potpuno jednu novu sinergiju, jednu novu kemiju, jedan novi zvuk. Kažete da u stvari osim tih žičanih su i osim žičanih instrumenata i udareljke u tradicionalnim ritmovima i primorja ali i cijelog svijeta. Zapravo jedan vrlo hrabar glazbeni album koji nije predvidljiv, kojem kad čujemo početak neke pjesme zapravo ne znamo gdje će nas odvesti meandar skroz do kraja, tako da svaka je pjesma onako jedan mali biser za sebe. Nezgodno je govoriti o svom materijalu, to bi dobro da neko drugi govori, ali jeste li zadovoljni, možemo to pitati. Kako je to na kraju? To je najteže pitanje za Mirandu. Uvijek postoje ono, zašto nije ovdje malo ovako ili onako? Ili? Ne, ovo je... Ja što kažu prve neke recenzije koje su, evo, jeste ih pročitali, Dolores? Da. Dvije su do sad izašle, to su recenzije do neba. Zapravo nam ne treba više... Onda bi trebali biti sretni da ste uspjeli. Da, ne treba nam više niti jedna, mislim, jer te dvije su već do neba. Da, a gdje su još i sama publika koja je bila s nama na sam dan, koja je isto na neki način bila nekako pod takvim dojmom da je to htjela reći i drugima. Tako da samo da imamo to što više zapravo autor ili što više izvođaču zapravo treba. Jer i kad smo to radili, radili smo to zbog onih nekakvih svojih primarnih emocija i potrebe koja nam je bila potrebna kada stvaraš nešto, a ne sad zbog ne znam čega. Tako da raduje. Sad, da li će to dalje glazbene postaje, urednici, mediji pratiti, pa će to doći zaista do publike ili će to proći ispod radara, pa na neki način
Mi ne možemo sami uvjeravati, čujte, to bi trebalo slušati, to bi trebalo kupiti, to bi trebalo biti vaš prijatelj. E sad, koliko nam, dakle, vi možete, mediji, ili koliko nam radio postaje mogu pomoći, to je već ono, hvala i na ovom susretu i razgovoru. Pa mi ćemo se truditi da je što češće puštamo u našem programu, makar moram priznati da sam vam pogledala ovaj spot koji ćemo mi danas premijerno vidjeti, dakle, u našem programu, Thanatos. Dirnuo me, onako osjetila sam na površini kože, a nije tako često da me neka pjesma dirne. Uistinu, ta neka emocija iz nje izvire, a rekli se da to i nije ona od težih koja se nalazi na albumu. Da. Pa, mislim da kad neko kaže da pjevamo o smrti, da možda nekom prvo padne na pamet, to je morbidno, to je teško. A što nisam znala tu tematiku, to sam pročitala kasnije. Znači, da sam čula pjesmu. Eto, Thanatos, Thanatos je bog smrti, tako da to je ovaj... a igra je i sa ovim Thanatos, kao tanac, kao tan, kao da sami sebi pjevamo. I zapravo je to na neki način ples smrti i života, ova pjesma koju ćemo danas vidjeti. Ali jedan radostan poziv da se zavrtimo u tom tancu života. I onda kad se čovjek stvarno zavrti u tom tancu života, onda mu ništa što taj život nosi ne donosi tugu, nego je to samo jedan normalni dalje čin koji te onako čeka. Da. U tom smislu je to, dakle, najavni broj. I zaista kad si nam, dakle, rekla da te to upravo Thanatos ganu, onda smo se jedna drugoj rekle, joj, što će se dogoditi kad Dolores posluša cijeli album. Čućemo se kasnije kad ga preslušam, ali mi ćemo dati priliku, dakle, gledateljima da pogledaju spot. Hoćemo li samo reći tko je na njemu radio, kome se želite i može i zahvaliti? Dakle, mlada redateljica koja je snimila ovaj spot je Gea Rajić. U suradnicu Antonelu Brenko i pod mentorstvom profesora Sanjina Stanića. Zadovoljna je sa izgledom i spota vizualno. Da, vrlo mlada umjetnica koja je sa vrlo slikovitim simbolima progovorila i vrlo mlada shvatila, vrlo zrelo postavila nešto što je zaista u tim godinama možda za razumjeti njezinim godinama jako teško, ali zapravo je sve vrlo simbolično i vrlo jasno. Kroz vodu, kroz ogledalo, kroz neki prolaz, vidjet će to i publika sada. I hvala na toj prigodi da smo mogli nešto reći o meandrima i zapravo poručiti publici da možda zaista treba imati jednog svog takvog dragog prijatelja u sebi kojem se uvijek možemo onako poslušati i na neki način što? Hrabro zaploviti ovim tokom riječnim kojeg donose meandri. Mogu li evo samo prije samog spota pitati, album je završen. U ladicama već postoji neki novi materijal, neke nove ideje. To pitanje nikad ne razumijem, zaista. Pa obično kažu, kad nešto završi, već mi imamo plan za drugo. Umjetnost nije planski čin. To možda vjerojatno govori netko ko, ne znam kako bi to nazvala, svaki umjetnički čin zaista traži nadahnuće, inspiracija ne dolaze tek tako. One dolaze uvijek ili u nekakvom, ili u tuzi, ili u samoći, ili zapravo u tišini. Kada na neki način u toj tišini dobiješ sve odgovore. I onda se, dakle, ona ili dogodi, nešto prostruji kroz meandre i onda je to nekom čini lijepo. I to je ta estetika. Onda nekom ćemo uživati, dakle, do novog albuma uz evo, vaš novi album. A sada ćemo premjerno pogledati spot za pjesmu Thanatos. Hvala vam lijepo i sretno. A sretno je vama da je gledate ili do našeg idućeg susreta.
Hvala.